Hvala vam što ste došli prije svega i evo, ovdje smo danas u Zagrebu organizirali u suradnji sa Europskom komisijom konferenciju o budućnosti kohezije iza 2027. godine. Iza naziva ove konferencije razvoj kohezijske politike iza 2027. godine zapravo se krije jedna od najvažnijih europskih investicijskih politika koja teži 30% europskog proračuna i koja je zaslužna zapravo za sve one najvažnije kapitalne investicije koje su se realizirale u Hrvatskoj iz europskih fondova od trenutka Hrvatskog ulaska u Europsku uniju 2013. pa sve do danas. Cijeli niz realiziranih projekata koji su nama kao državi pomogli da u svim sektorima zapravo podignemo standard i kvalitetu javnih usluga, da rastemo brže, da danas imamo jednu stabilnost makroekonomsku, da imamo 10 kvartala za redom rast BDP-a veći od prosjeka Europske unije, da se ono što je najvažnije i što je temeljni cilj kohezijske politike kao država članica Europske unije zapravo približavamo po BDP-u per capita prosjeku razvijenosti Europske unije.